Zajedničkim planinarenjem na Sljeme građani i liječnici u nedjelju su obilježili javno-zdravstvenu akciju Globeton. Od različitih vrsta ginekološkog raka u Hrvatskoj umire sve više žena. Akcija se održava 4. godinu, a obilježava se u 130 zemalja diljem svijeta. Unatoč kišnom i hladnom vremenu, planinari su se okupili ispred osnovne škole u Gračanima. Planinarenje je jedan od najzdravijih oblika rekreacije, a ovaj su put svi hodali takozvanom liječničkom stazom. I ja se nadam da će ovaj pohod dati poticaj svim ljudima da se kontroliraju na vrijeme, da ipak budu zdravi. Akciji su se pridružili i mnogi poznati, svi s istom porukom. Čini mi se da evo i mojim prisustvom će to dati na važnosti da žene pripaze, da idu redovito na preglede, a osim toga i drugi ljudi da se sjete kako imamo prekrasnu prirodu, planine na kojima ćemo se bolje osjećati. Uspon do doma Crvenog križa grada Zagreba trajao je do podneva. Među prvima je došao predsjednik Hrvatske lige protiv raka. Na samom kraju puta još je jednom upozorio na alarmantne podatke kada je riječ o oboljelima od ginekoloških karcinoma. Nažalost, u Hrvatskoj i prošle godine je oboljelo 1500 žena od ginekološkog raka, a nažalost ih je umrlo 728. Dakle, 2 dnevno umiru od ginekološkog raka, što držimo da je jako puno. I upravo koristimo prigodu ovom javnozdravstvenom kampanjom svim ženama poručiti da jedanput odu na ginekološki pregled. Ali je poruka ovdje i muškarcima da potaknu svoje životne družice, dakle supruge, kćerke, da redovito odlaze na ginekološke preglede. Uzbudljiv put završio je mjerenjem krvnog tlaka svim sudionicima, a nakon toga posluženo je tradicionalno planinarsko jelo.